Za mostarsku plivačicu Lanu Puder, koja je isplivala olimpijsku normu u disciplini 100 metara delfin i postigla najbolji rezultat u historiji BH plivanja, upriličen je prijem u gradskoj upravi Mostar. Puder je izjavila da će dati sve od sebe da na olimpijskim igrama u Tokiju predstavi Bosnu i Hercegovinu u najboljem svjetlu. Plivačko čudo iz Mostara Lana Puder prije nekoliko mjeseci plijenila je pažnju javnosti kada je u Zagrebu oborila rekord star 48 godina. Već se tada za mladu Lanu govorilo kako je na nivou svjetskog prvenstva za senjorke, što je ona još jednom potvrdila na plivačkom mitingu u Beogradu, gdje je isplivala olimpijsku normu i postigla najbolji rezultat u historiji bosansko-hercegovačkog plivanja. 57.77, bravo na! Bravo, Lana! Ja se nadam da sam se učinila ponosnim i da ću i potrudit ću se u budućnosti da treniram još jače, postižem još bolje rezultate i na olimpijskim igrama ću predstavljati Bosnu i Hercegovinu u najboljem svjetlu. Lanin uspjeh odlučio je nagraditi i Sportski savez grada Mostara. Jučer smo na održanoj sjednici upravnog odbora donijeli odluku o da nagradimo i klub i Lanu i finansijski u iznosu od 5000 maraka za pripreme za olimpijadu. Uslovi kojima Lana trenira su puno ispod prosjeka jer Mostar nema olimpijski bazen, zbog čega su iz kluba kazali da su itekako svjesni težine Laninog rezultata. Grad Mostar mora krenuti, neću reći mora početi razmišljati, nego mora krenuti u realizaciju izgradnje olimpijskog bazena. Dakle, to je uslov svih uslova da bi sve ovo što Lana i klub Odrenje sportova Orka radi imao svoj puni smisao. Laninog oca Velibora Mostarci pamte po njegovom angažmanu u fudbalskom klubu Velež, gdje je dugo godina bio golman. Kaže da će Lana ostati i svoju karijeru graditi u Bosni i Hercegovini. Nekih 7-8 zemalja je zvalo da pliva za njihove reprezentacije. Međutim, Lana bira svoj put, Lana zna gdje je njeno srce, njena odricanja, njene napore, to niko ne zna. Znači, to samo zna ona, znaju njeni treneri, znamo mi roditelji. Ali na kraju kad vidite ove rezultate, nama nije žao, a mislim da ni Lani nije žao. Lana je djevojčica koja ima samo 15 godina, već bilježi uspjehe na kojima bi joj mnogi pozavidjeli. Uskoro kreće i sa pripremama za olimpijske igre u Tokiju, koje se održavaju ovog ljeta.